Lijepi pozdrav i dobrodošli u još jednu emisiju Sporta nikad dosta. Opet se družimo sa našim sportašima i klubovima i to na terenu. Imamo dva sugovornika danas, dva zanimljiva gosta iz dizanja utega. Ovaj sport je doista sport sa bogatom i dugom tradicijom u Osijeku. Ima dva kluba. Ako se sjećate, prošle godine smo radili priču sa starijim klubom Slavonija. Sada KDU Osijek, mlađi klub dizača utega Osijek, koji iz godine u godinu ostvaruje sjajne rezultate. Evo, nedavno je bilo natjecanje i u Kupu Hrvatske. Ženska ekipa osvojila naslov, odnosno trofej u Kupu, a meni je drago pozdraviti trenera Petra Bertagnina. Pero, evo, nismo se neko vrijeme vidjeli, dobrodošao i čestitke na ovim rezultatima. Kako si? Pa hvala. Pa dobro sam. Ovo su stvarno, ovu godinu smo stvarno, odnosno jel, prošlu 2023. smo stvarno odradili na vrhunskoj razini. Rezultati su nas pomazili, nagradili su naš trud i sve je završilo savršeno. Odlično, da. I s nama je najbolja natjecateljica Ivona, možeš malo i bliže pričati. Tako, čestitke Ivona Gavran, Ivona, apsolutna rekorderka, zapravo dizačica koja je donijela pobjedu Osijek. Tako je, da. Zadnji moj pokušaj bio je za pobjedu i evo, stvarno jako lijep osjećaj kad se uspije napraviti i da je za pobjedu. Pa evo, sad kad smo kod tog natjecanja i ta pobjeda, možda jeste imali takva visoka očekivanja kao ženska ekipa da ćete uzeti krunu, odnosno trofej? Pa bila je želja osobna moja i gledali smo nešto malo bodove koliko će cure raditi i nadali smo se da će to biti moguće i na kraju je bila cijela strka kod tih zadnjih pokušaja, a on je bio kod tamo TV-a gdje su rezultati i ono, svi su nešto tamo, nešto se događa, ovo ono. I na kraju dođe do mene i kaže, gle, fali nam dva boda. A rekao, dobro, ništa, idemo na pobjedu, sve ili ništa, i tako je bilo na kraju. Aha, znači ti si zapravo taj tvoj trzaj odlučivao, jel tako? Izbačaj odlučivao, dakle, u ukupnom pobjedniku. Što ti prolaze kroz glavu kod tog zadnjeg? Tako je, da. Pa prvo je bilo, ajme, zašto si mi to sad rekao? Ali malo je bila trema, ono, prije nego što sam došla na pozornicu. Ono, moram to napraviti jednostavno, ali kad sam stala je već bilo ono, sve okej, okay, samo radiš to, uvijek radiš na treningu, šta moram potegnut, ubrzati, i to je bilo to. Ja, vratit ćemo se na Ivonu, ali evo, Pero, kad je rekla, što si to rekao, dakle, imperativ taj možda, je li to pritisak na natjecatelja, evo, kao nju osobno, ili je to motiv više? Možda si dao s tim više pritisak ili nisi? Pa svakako je sam pojačao taj pritisak, ali ona je već iskusna natjecateljica i to je samo zapravo još, kad je već izašla van, dalo još malo više gasa. Da, osim nje, evo, ženska ekipa, da izvojiš ostale cure, kakve su bile, znači vi ste sad imate ponajbolju ekipu u Hrvatskoj što se tiče žena, jel? Tako je, da. Još su nam nastupale Marina Marković, Antonija Pintarić, Ana Špac i Marina Marković. Dobro, i muški su tu, jel tako, iako ovog puta su cure ih malo zasjenile? A, točno, da. Muški su završili kup na drugom mjestu i treće mjesto smo zauzeli u ligi, iako smo pobijedili zadnje kolo ukupno, ali jel, u cijelu sezonu smo završili na trećem mjestu, jer smo zauzeli u prva dva kola treće mjesto, tako da smo na kraju završili treći. Bilo je stvarno izvrsno, tu su nam na kupu nastupili Tomislav Špac, Feren Đurković, Luka Čorluka, Fran Hasija, Augustin Viličnik i ja. Odlično, ja nešto ćemo kasnije o tebi, o tim rezultatima, ali se vratimo na Ivonu. Evo što je rekao trener, iskusna, mislim 99. godišnja, tako je zapravo jako mlada, kako iskusna, koliko si već dugo u ovom sportu? Da. Znači, bila si na svjetskom prvenstvu, to moramo istaknuti, 12. mjesto, to je za Osijek i klub veliki rezultat. Pa je, da, nisam očekivala tako dobar rezultat, to mi je bilo drugo seniorsko veliko natjecanje. Prvo je bilo europsko u Armeniji. Uh-huh. Tamo je bilo malo fijasko, nulu sam napravila u izbačaju, ali okej, pokupila sam puno iskustva, vidjela kako to sve izgleda kad je ozbiljno natjecanje, tako da mi je na svjetskom bilo to već puno, puno lakše odraditi i na kraju je ispalo i puno bolje nego što sam očekivala. Kad si spominjala to europsko i svjetsko, evo da objasnimo i gledateljima tko sve dođe na to natjecanje iz reprezentacije, jel to nije mala stvar kad se pojaviš na tako velikoj sceni? Evo. Da, dođu svi, najbolji dizači svijeta, vidjela sam ih, prvake olimpijske, svjetske, europske i s njima trenirat, pored njih trenirat, stvarno je ono,
Wow, fenomenalno. I jedina iz Hrvatske si bila, ili žensko? Bilo nas je, još je jedna cura bila, Ivana Gorišek, ona je iz Metalca, ona je bila sa mnom isto tamo na natjecanju. Dobra, tamo si došla zbog rezultata kojih, zapravo bodova koje si skupila ili zato što imaš titulu prvakinje Hrvatske? Mislim da je zbog titule Hrvatske, da, prvakinje Hrvatske. Dobro, i koji su sad to rekordi, evo, koliko utrzaj, koliko izbačaju, držiš trenutno, apsolutni rekord u Hrvatskoj? Da, apsolutni rekord trzaja u Hrvatskoj, 95 kila i biatlon 203 kile. To sam sad na kupu povećala za biatlon za 2 kile i trze za 4 kile. To bi rekla, znači evo pero mene može dica 95, znači, ali tako tebe sigurno bez problema onda. Da, nemoj uljutit, molim te. Neću, da. E to sam ti joj reći, ona sad, mislim, općenita priča sigurno, koliko je teško utrenirati taj trza izbače s tolikom kilažom. Evo tu je tvoj trener koji to vjerojatno postepeno, mislim ti to već dugo radiš, ali kako je taj prvi taj trza izbače, koliko to teško bude? Ali imaš neke posljedice poslije, nekakva istegnuća, ozljede, nešto? Pa nima, ponekad ima, zna to boli dosta. Što je više kila, to više boli, ali ide postepeno, naravno, tako da sve se to utrenira, sve se to izvježba, imam trenera koji mi uvijek govori šta, kako, kad treba smanjiti malo kile, kad treba malo povećati. Tako da ima to sve svoje, svoj tok i svoj smisao. Dobro, još ćemo o tome poslije nešto, ali evo, općenito, ova godina, sad 2024. Kakvi su planovi, što te očekuje, opet neko veliko natjecanje, ova 23. sigurno će ostati u lijepom sjećanju, je li tako? Naravno, da. Za 2024. prvo veliko je europsko, sad u drugom mjesecu, odnosno u sredinom drugog mjeseca. Moja osobna neka želja je top 10 uletit. Pa sad vidjet ćemo kako će to ići, hoće li ići ili ne, ali to je moja osobna želja, evo, pa vidjet ćemo. Da, evo, Pero, sad što je ona rekla, želja među top 10 i to, kako se uopće prave te tablice, kako uopće iskaču, evo, i u ženskoj i muškoj konkurenciji ti najbolji dizači u Hrvatskoj, kako se oni bodaju? Najuspješnije natjecatelje u muškoj i ženskoj konkurenciji, što se tiče Hrvatske, dobijamo po Sinclair bodovima. Mm-hmm. Onda se vidi ko je najuspješniji bez obzira na kategorije. To je sada recimo na kupu bila Ivona svakako, daleko bolja od ostalih. A na evropskom po prijavama se slažu tablice i onda naravno ne smijete puno odskakati od onog što ste prijavili, toliko morate i kretati. Tako da ono svi gore dolje prijavljuju ono što je realno, u protivnom diskvalifikacija, tako da nema baš zezanja. Evo, i ti kao trener za U24. što si zacrtao, ili pojedinačno od natjecatelja najboljih ili kao klub, kakve rezultate očekuješ? Pa što se klubskih natjecanja tiče, očekujem da budemo i u muškoj i u ženskoj konkurenciji na postolju. E sad prvo, drugo, treće mjesto, to ćemo vidjeti kako će se stvari odigrati. A što se tiče ovih pojedinačnih, očekujem od Ivone, ako je ikako moguće, da nastupi u tih prvih 10, da uđe u A skupinu, nastup na TV-u Eurosport Live. Odlično. To bi bilo izvrsno. Izvrsno, da, evo sad moram i to naravno ono generalno pitanje postaviti s obzirom na uvjete drugih klubova i to, evo Ivona iz vašeg kluba, recimo, kolike ima šanse za napraviti takav rezultat, nekakvu medalju na europskom i svjetskom ili olimpijske igre, o tome ćemo nešto poslije, Hrvatske sad nema na toj olimpijadi, s obzirom na uvjete vi nemate svoju praktički ni dvoranu stalnu, fitness oprema, ostalo sve što ide uz to, uz trenere koji idu i nutricioniste, sve ono što je što vama kao klubu nedostaje i što možda Ivona mora ima da bi bila paralelno, ajmo reći, jednaka kao ovi najbolji ostali koji u svijetu treniraju. Pa što se tiče ovih najmoćnijih reprezentacija, to je dosta teško stići, budući da oni već imaju uhodan sistem. Znači, postoje već, oni većinom ili rade u policiji ili u vojsci, tako da su ono slobodni od posla, u principu tamo su na plaći i eventualno kada treba, zatreba na natjecanjima se pojave i predstavljaju policiju ili vojsku. U ostalo vrijeme su ono slobodni trenirati i u svojim klubovima i u reprezentaciji. Naravno, oni su financijski zbrinuti, to je najbolja stvar. Naravno, tu su non stop na raspolaganju nutricionisti i doktori, što mi u principu do sada nismo imali. Evo, sada je Ivona ušla u taj program praćenja Olimpijskog odbora, pa ima pravo i na nutricionista i na suplemente i na fizioterapeuta i tako to, što već ide. Uz to nije bilo lako do tog doći, najteže je zapravo doći do toga. Sad će stvari ići malo lakše,
Nadam se da će ona doći u tu najjaču konkurenciju kroz godinu, dvije dana, da se možemo nadati nekim velikim medaljama i uspjesima. Tako. Evo, vjerujem da ovo što je rekao trener, ona se nadaš tim velikim medaljama i uspjesima. Jel imaš sad sve što želiš, što ti još fali? Evo? Pa, naravno da se nadam, to je uvijek želja svakog sportaša. Pa imam većinom, ne mogu se žaliti stvarno. Imam i prijatelje koji mi pomažu tamo gdje treniram. Tako da kombiniramo i ne mogu se žaliti da mi nešto pretjerano jako fali. Naravno, uvijek može to bolje biti, ali radim s čim imam i zadovoljna sam. Imam trenera, to mi je najbitnije. Znači, trener Petar može biti svjetski prvak i s tobom zajedno trener svjetske prvakinje. Tako? Tako je, da. Da, odlično, sve to imate. Ali evo, ovo što smo sad pričali, što je Pero rekao, znači, dizanje nije profesionalan sport, posebice ovdje u Hrvatskoj, evo ti osobno, fakultet, posao, što još uz dizanje radiš i što ti je možda najvažnija stvar u životu? Da, nije. Ne možeš živjeti samo od dizanja. Ne mogu, ne, u Hrvatskoj to nije opcija. Ja osobno studiram i radim u faks koliko stignem, neke ono studentske poslove. Pa teško je, ali snalazim se tak da, ono, navikla sam već na to, ne znam, kombiniram kako stignem sve, tako da guram nekako. Odlično, odlično. To je ideal. Evo sad kad si već došla do ovog rezultata i do ovog sad što si napravila, sad sigurno ideš do kraja, što kažeš, nećeš odustati. Zacrtala si, vjerujem, sama sebi te najveće rezultate, pa i olimpijske igre na kraju, jel? Pa to je jedna najveća želja da otići na olimpijske. Pa neću odustati, naravno, ovo mi je samo jedan veliki poticaj samo da nastavim dalje i naravno sad kako sam upala u te neke programe, sad je to već puno, puno lakše što se tiče, ono, imam malo financijskih potpora, tako da mogu malo manje raditi, malo više trenirati, tako mogu malo lakše to i sve iskombinirati nekako. Da, upravo ovo što smo spomenuli za to olimpijske, Hrvatska nema sad za Pariz, vjerojatno, jel hoće li biti za Los Angeles i gdje je sad tu nastala ta nekakva praznina što se tiče hrvatskog dizanja, jesu li to neki uvjeti novi koji su se promijenili u ovom sportu za normu, jel? Da, svakako. Ovaj dio oko kvalifikacija, sustav se promijenio, više nije ekipni, sad je isključivo individualni, znači svaki natjecatelj osvaja za sebe bodove po međunarodnim turnirima, zlatnim, srebrnim, brončanim. Potrebno je skupiti značajna financijska sredstva za nastupat na tim turnirima koji vam kasnije donose bodove preko kojih možete osigurati olimpijske igre. E sad, nadam se, odnosno, to je za nas prilika, jer naša reprezentacija je dosta financijski slabija od ostalih. Ne možemo voditi ogroman broj natjecatelja. Tu ono nikako nismo uspijevali skupiti dovoljan broj bodova kao ekipa. Ovo individualno će nam biti puno lakše. S obzirom da ono namjeravamo Ivonu uključiti u ta natjecanja na nekom zavidnom nivou, odnosno da ono hvata nekakav dobar plasman, mislim da će si ona uspjeti samo osigurati olimpijske igre. Sjajno, da, sad taj tvoj isto osobno i kluba plan sa Ivonom, recimo, za te najbolje rezultate, ili imaš još cura koji su tu na njenoj razini blizu nje, pa da paralelno s njima to radiš i kao ekipa, da napravite nešto, ali tu je još i pojedinačna priprema za ta velika poput evropskog i svjetskog natjecanja, posebno sa dizačicom, jel? Tako je, znači, to što ono pripremam Ivonu ne znači da ostali svi samo čame okolo, da pače. Uvijek se još tu nadoveže dvoje, troje koji, ono, pogotovo cura koje idu uz nju, jedna drugu vuku, guraju naprijed. Tako je prije Marina Marković gurala Ivonu, Ivona sad gura tako druge i tako to sve ide. Mora se zatvoriti nekakav krug da uvijek imate i mlađe. Naravno, muški napreduju, ok, za sad to ide malo sporije nego s Ivonom, ali svi ćemo se pripremiti, svi će biti najbolje mogući, pa ćemo vidjeti. Ivona, evo, krenut ćemo s tom općenito priču, i nisi Osječanka, to nismo spomenuli, iz Zagreba si, jel tako, i ti čak i dolaziš ovdje isto, ajmo reći, na tako treninge je, i na natjecanja, pa kako to da si se spojila uopće s osječkim klubom i to? Pa zapravo jako slučajno je to bilo, otišla sam na jedno crossfit natjecanje sa dva prijatelja, od kojih je jedan dizao već za Osijek. I onda sam preko njega zapravo se spojila sa Perom i on me pitao da li bih htjela nastupati za ekipu, jer je falila naravno cura, uvijek fali negdje cura.
I ovoga, rekla sam da može ono, da bih voljela probat, malo iskusit kak je to i tako je zapravo to sve počelo. I kako ti se sviđa i te, mislim i klub, sam Osijek i grad i Pero ovdje i trenizi, cure, ekipa? Osijek mi je fenomenalan, baš sam se ono, zaljubila u grad odmah na prvu. Ekipa mi je super, cure u klubu su stvarno fenomenalne. S Perom sam isto super kliknula, ono, baš dobro funkcioniramo. Uvijek to ima, prvo naravno ide ozbiljna strana, trening, a poslije toga je uvijek neka zezancija i dobra atmosfera. Da, sjajna atmosfera, Pero, evo što kaže, nije prva cura, u stvari i ženska, natjecateljica koja kaže da je kliknula s trenerom, ali muški kliknu, znači što je to ima onako, da ti jednostavno evo, prepoznaš ih i uspiješ nekako i nagovori da dođu u klub, jel? Pa to ćeš morat nju pitati. Ovaj. S obzirom da financija nema, sigurno nisi veliku lovu ponudija. To sigurno ne. Ovaj, pa ne, ovako, atmosfera je stvarno odlična i ekipa kad se složi, svako želi biti dio dobrog kluba, zdrave atmosfere, ono, svi napreduju i to je samo onda podstrek za ostale da se priključe i ide se korak po korak, tako stalno napredujemo, pa onda svi to prepoznaju, hvala. Tako i sad kad si rekao klub koji je već sigurno prepoznatljiv, evo sad to nismo pričali koliko dugo godina već djelujete, vi imate već momčarsku titulu prvaka Hrvatske, znači prepoznatljivi ste u hrvatskom dizanju i napravili ste u to malo godina već velike stvari. Kad se već ljudi kad se spominje čuju za KDU Osijek, znaju za KDU Osijek. Točno, da. 2019. smo bili muški ekipni prvaci. To su ove godine, evo sada cure napravile i na kupu. Stalno smo u vrhu. Zadnjih 6-7 godina ovaj, hrvatsko dizanje je nezamislivo bez KDU Osijeka, što se tiče pojedinačnih reprezentativaca i što se tiče ekipnih nastupa. Tako da idemo korak po korak naprijed, sad već 20 godina evo, postojimo, nismo više ni toliko mlad klub. Ide dobro, vrlo sam zadovoljan, imamo mladost, znači imat će ko to raditi i dalje, tako. Sjajno, dobro, i ako si još uvijek mlad trener i natjecate, znači ti ćeš trener biti, vjerujem, još dugo, dugo u klubu, jel? Iz tvojih usta poče uši, pa nadam se da hoću da. Ovaj, ne namjeravam odustati dok god mi godine i tijelo dozvoljavaju i dalje ću se baviti dizanjem utega, dobro mi je, nemam nikakvih poteškoća i tako. Tako da, i uopće kako se, ono ćemo pitati, krene, ne znam ako si već rekla u tom sportu, rekla si taj crossfit ili što, čime si se prvo počela baviti da si prešla na dizanje? To je bila obično teretana, ovako fitness, vježbe i to i kaže ja ću sad dizati utege, kako dođe do toga? Da, ja sam u principu rukome trenirala. Rukome, ja sam rukom. Tu su bile vježbe snage, jel? Pa bilo je nešto, malo manje, ali bilo je da jedno 7-8 godina sam igrala rukomet, pa sam stala zbog nekakve operacije srca, ozljede ramena, nije ni bitno toliko. I onda sam počela trenirati solo tako u teretani, da bi na kraju mi sestra rekla, e, ja bi isto nešto trenirala, ajde idemo probati taj crossfit da vidimo šta je. I onda sam kroz crossfit upoznala dizanje i saznala šta je to zapravo, jer ja do tad nisam ni znala za dizanje općenito. I to kad sam počela malo isprobavati, učit, zavoljela sam odmah to i krenula u to. Pa daj, moram te sad pitati kad si rekla ta zdravstvena situacija te nije omela da staneš u sportu, nego da se nastaviš bajit. Možda baš to dizanje još pomaže više tom, jel jača sigurno, pa, mišiće i srce i sve. Jel? Naravno, znači, da. Znači nije preporučljivo čak. Preporučljivo je, da. Pa mislim, svaki sport je naravno dobar za tijelo. Ali ne znam, evo, meni je baš odgovara. Moram priznati da mi baš odgovara, volim to. Mislim, ja nemam nekakvih zdravstvenih problema što se srca tog tiče, to sam riješila tada i poslije mi nije. Sad je odlično sve, da. Tako je, da. Jel nema i nije bilo nekih predrasuda u ovom sportu, kao djevojka, djevojčica, pa dizanje, kud roditelji, prijatelji u školi, to ne? Pa zna biti, znaju ono, ljudi pomisle kad si žensko, ako kreneš sa dizanjem da ćeš izgledat ko ne znam, ono, trokrilni ormari i ne znam kakve stvari, ali nije to baš tako. Dizanje nije bodybuilding da se mišići napuhšu, tako da ima naravno predrasuda, ali kad vide kako to zapravo izgleda, kad se malo poznaju, onda shvate da nije to baš tako. Naravno, e sad te moram to pitati što si rekla, posebno se znamo da djevojke uvijek gledaju na tu kilažu i sve skupa, kada ide to, evo, trener, kada zacrta nekako, naravno kategorija, kada ide iz manje u veću i sve, kad paziš na to da moraš dobiti koju kilu, da moraš ojačati i prehrana je tu u pitanju, je li to nešto što teže podnosiš ili ti je to dobro? Pa ja do sad nisam dizala kilažu nikad, uvijek
sam im spuštala, tako da nisam s tim imala problema, ali općenito većinom je tvoje tijelo tu negdje sa kilažom u koju ideš, odnosno kategorijom u koju ideš, tako da to su 2-3 kile gore dole, to se ne primijeti baš toliko. Da, kad si, znači, kad si u treningu, ne skuži se baš tako. Kada si spuštao, znači evo, dizanje sport koji ne da ćeš dobit, nego možeš spuštiti smršavi. Da, moraš. Ovisi kako radiš. Jel? Ovisi kako radiš i koju kategoriju hvataš, jeli. Ali ja sam tako malo jači građe, pa uvijek nekako skidam kilažu, nikad ne dižem. Za sad. Da, vidjet ćemo šta će dalje biti. I ona, kad si to rekla trenera, pitam, je li to isto bitno, ta konstitucija, evo, i ženske natjecateljice i muškoga, ili se to stvori trenizima? Evo, ono što kaže, jače građe, možda jači su mišići, nekako lakše dođe do te forme. Jel se to isto gleda u dizalu? Pa nije presudno. Mm-hmm. Svako je, ono, ima nekakve predispozicije s kojima dođe, neko je nekako genetski već unapred predodređen, ali većina stvari se utrenira puno više nego što je to, nego što su to stvari s kojima dođu na treninge, tako da nije presudno. Ok, naravno, bolji je start ako su tako malo sklonije ono mišićnoj masi ili ono imaju višak testosterona ili su, ne znam, niže, nije loše, da pače. Ali nije ono neki preduslov, sve se to istrenira, razne su kategorije, razne su konstitucije, nije bitno kako izgledaju, ni kako su građeni, bitno je koliko dižu samo. To je najvažnije, da. I moram te pitati kao trenera, naravno je ti kad si bio mladić, kad si počeo se baviti ovim sportom i kad si imao svoje trenere, koliko su metode rada trenera promijenilo u dizanju? Koliko ti sad recimo radiš slično kao tvoj prvi trener u ovom sportu i što si sve morao mijenjati? Je li sad puno teže to nekako, imali promjena velikih? Pa u odnosu na nekih zadnjih 20 godina dosta se promijenilo. A ovako unazad, ono, u nekim kraćim periodima, tako recimo unazad 5 godina, nije to tako puno. Naravno, sport se stalno mijenja, metode idu unaprijed, sve to pokušavamo pratiti sa našim vezama, sa drugim savezima, sa drugim trenerima, pogotovo ovim inozemnim koji imaju puno znanja o tome i koji su uspjeli raditi neka znanstvena istraživanja i tako. Tu nam puno pomože i Feren Đurković koji nastupa za naš klub. On je i profesor u Pečuhu i Budimpešti na fakultetu i bio je izbornik mađarske reprezentacije, tako da imamo ono gdje koga pitati i doći do saznanja koja su nam potrebna. Tako. Sad, je li tebi lakše biti trener ili ti je bilo lakše biti kao natjecatelj kad samo slušaš trenera i radiš, ovako moraš evo i voditi brigu o svim natjecateljima i još sebe pripremati? Daleko je lakše biti natjecatelj. Jel da? Da. Ali ovo voliš? Uf, obožavam. Nema šanse da neću više biti trener, da kažeš. Ma nema šanse. Za sad mi je to nezamislivo. Jer općenito, evo sad za klub, što pitam, je li važnije u vama i ne samo u ovoj 2024. napraviti ekipni rezultat, da budete ponovno momčadski ili ekipni prvaci Hrvatske, ili ovako pojedinca poput Ivone izgurati na neko veliko natjecanje? Svakako je prioritet pojedinac, ali usto će nam svakako doći i ekipni. Da, jel, kad imate tako dobre pojedince, oni ono, su u stanju pogurati kompletnu ekipu. Mi ekipu nikako ne smijemo zapostavljati, budući da su to, već sam pričao, i onda mlađi naraštaj koji dolaze, svi jedni uz druge napreduju, tako da jako nam je bitan kontinuitet, jer iza Ivone opet mora neko doći, neka druga osoba, nakon nje treća, četvrta, peta i tako u nedogled. E, moram tebe, sad nisam pitao isto malo općenito o tim igračkim danima, odnosno natjecateljima. Koliko te već znam i koliko radimo, evo 20 i više godina prije kad si bio natjecatelj, ti si nisi ništa promijenio, kilaža ista, mestariš uopće. Koji je recept? Moraš mi to reći. Pa moraš puno trenirati. Jel je? Da. Kaže, znači, to isto bitno je ovako održavati formu i kad si natjecatelj, jednostavno onda godine se ne vide. Jel? Hvala ti puno, da, ali istina je. Pa, moramo, naravno, da, ja sam sad dao kompliment, ali to je za ove koji se žele baviti ovim sportom, da znaju da jednostavno ne moraju odustati, da natjecatelja poput tebe ima sa 40 plus i da možeš ono, nema neke dobne granice kad prestaneš se baviti pa i natjecat se u dizanju. Nema nikakva dobna granica ukoliko se osjećate dobro i ukoliko ste normalno i pametno trenirali, nema nikakvih potreba da odustanete. Ok, nekoga stisnu obaveze ili ovo ili ono, sve to razumijem.
ali ukoliko ste u mogućnosti, svakako bi bilo dobro da se s tim nastavi bilo kojim vrstom sporta, pa tako i dizanjem utega. E sad je ono što je najvažnije za klub i to moram pitati, naravno vi dva su kluba u Osijeku, to sam već rekao, vi sad niste nositelji kvalitete i dalje, jel? Tako je, da, tako je, ali, nositelji smo kvalitete u županiji, u gradu nismo. U gradu ne, dobro, to je jedna priča isto, ali sad da ponovo uzmete titulu državnih prvaka, ili bi vi preuzeli onda tu titulu nositelja kvalitete, ili se tu gledaju neke druge opet stvari poput i trenera i broja članova i sve? Sve ulazi u bodovanje, koliko sam shvatio, najviše se u stvari boduju individualni rezultati, tako da se nadam da ćemo uspjeti to ostvariti. Evo, Ivona je daleko najbolja od svih individualnih dizača i dizačica u Hrvatskoj. Za sada je to tako, pa se nadam da neće biti nikakvih problema. Pa da, ali sad naravno moramo reći općenito, s obzirom da nemate sponzora nekog jakog, nemate nekih, evo, nema od proračuna, nema puno novaca, ali to više sport individualno gdje se financirate sami, jel tako? Nije to jeftino, to isto košta, a opet krpate se, jel? Apsolutno, pa zato svi u principu i treniramo i radimo, jel drugačije to ne ide. Neko to sve mora financirati, ako ne grad, onda sami. Naravno, i dobro, ali evo, pitat ćemo Ivonu, sigurno ustraćeš u dalje u tome, to što smo rekli, odricanja su velika, nisu mala, ali vidiš ljepotu i ljubav prema tom sportu i bez obzira evo što su ovakvi uvjeti kakvi jesu, znači idete dalje, jel? Naravno, da. To sam zavoljela i to ću raditi ono, dokle god budem htjela i mogla, tako da samo dalje naprijed. Jesi li evo sebi zacrtala u ovoj godini što želiš ostvariti u 2024. Najviše? Rezultat, onako top, top. Rezultat... Pa, voljela bih na natjecanju trznut 100 kila, da budem prva žena u Hrvatskoj koja trzne 100 kila, to mi je osobna želja najveća trenutno. Koji je sad, do sad rekord bio i koga drži? Pa 9.5 je moj rekord, prije toga je isto iz našeg kluba Mihajla držala 88 trzaj, apsolutni, sad sam ga ja povećala na 9.5. Da, evo sad da se vratimo, to prvo što sam rekao za ženske, znači imamo dosta natjecateljica, pa tu je iz drugog osječkog kluba bila i Majer, jel tako? Znači ima tu ženski koji su u dizanju sve više i ne samo da ih sve više dolazi u klub da treniraju, nego imaju i odlične rezultate, nema tih predrasuga da nije to sport za žene. Tako je, pa iz našeg grada stvarno bilo je dosta dobrih žena koje su dizale iz našeg kluba, i Slavonije, i Tihana, i Teja Šojat, znači vrh su žene, tako i naše, i Marina, i Mihajla Kruljac, i Vona Gavran. Nema granica i ono, sve se to već više manje približilo, sad više žene nemaju toliko predrasuda o dizanju utega, da pače ono, sve se više budi ta svijest o tijelo vježbi i o fitnessu, tako i o dizanju utega, teretanama, tako da eto, ide to polako. Ide polako, ali evo ovo što je Ivona recimo u Zagrebu i neki drugi, nema to veze što nisu u Osijeku svaki dan na trenizima, oni imaju svoje treninge i tamo vjerojatno i ti im sam daš neki program. To ništa izači ne zaostaju za tim, jel? Ne, uspije se to sve posložiti. Većinu vremena je naravno tu u Osijeku sa mnom, međutim ona ima fakultetskih obaveza i to kada mora izbivati i kad trenira u Zagrebu, budući da je već sa mnom prošla kompletni trenažni proces, to što par treninga odradi tamo, dogovorimo se šta će odraditi, ona to odradi, već zna šta treba, ne treba da. To puno korekcija. Odlično. Dobro, ali nemate puno možda sad članova ovih mlađih, jel tako, što se škole tiče, što se tiče nekih novih koji se sad želi, djevojčice ili muški, dečki, javite, u kojoj je dobna granica, koji su sve uvjeti, ili ih primate u klub? Svakako, primamo naravno i nove članove, pogotovo što mlađe to bolje. Imamo tako 4-5 mlađih natjecatelja od 14 godina do 18. Dvojica muških, nadam se da će pokazati zavidne rezultate u sljedećoj godini. Tako da ono, ide, ta mladost se gura, ok, nama je to dosta teško raditi sa školom dizanja, sa tim mlađim natjecateljima, budući da mi nemamo baš adekvatne uvjete za veći broj dizača. Jel trenera imate? Trenera ima i to bi dobro došlo, da nas je više, ali sa ovakvim modusom radimo ovako kako možemo, budući da ono, to treba poboljšati financijske uvjete, naći dvoranu,
to je puno veći zahvat, mi to trenutno nismo u mogućnosti. To sam baš, pa, da, prva želja najveća koja bi bila sada, evo, apel od sponzora i svih ovih koji mogu naravno i popratiti vaše rezultate, da dobijete tu veliku dvoranu, odnosno jednu pravu dvoranu vašu, grijanu, gdje ćete imati čak i utege i strunjače i sve opremu kompletnu. To zvuči kao božićna želja, ali da. Slačionice, tuš, kabine, sve ostalo. Isuse, nezamislimo, pa da. Zašto ne, mislim, pa to kao klub koji 20 godina ima takve rezultate, ima titulu prvaka, sigurno to zaslužuje. Pa ja se isto nadam i guram u tom smjeru i to bi zapravo bilo i normalno i nekakav je općenito standard, pogotovo u ovo vrijeme u kojem mi živimo. Nije naravno normalno da to radite ovako kao što mi radimo, ali tako je kako je, prilagođavamo se situaciji i to je to. Evo, pred kraju smo emisije, pa još i ona pitanja, sad kad joj spominjaju nedostatak trenera, danas, sutra, jako si još mlada, ima pred tobom puno još nastupa, ako ćeš biti trenerica ostati u ovom sportu ili... Pa, trenutno nisam, ne razmišljam u tom smjeru, ja sam totalno druga struka na strojarstvu sam i želja mi je ići u tom smjeru što se tiče moje osobne karijere poslovne, ali vidjet ćemo, ne znam, nije još to sigurno, tako da trenutno želim odraditi svoj natjecateljski dio, napraviti rezultate koje mogu, pa ćemo dalje vidjeti kako ćemo. Da, ali evo, kad bi sad se ostvarilo ovo što je Pero zaželio, što vi trebate dobiti tu jednu pravu dvoranu, prave uvjete, možda bi se onda i preselila u Osijek? Pa i to je opcija, i to je isto opcija, već sam ja razmišljala o tome i privlači me dosta, grad mi se sviđa, imam tu već puno prijatelja, na kraju krajeva i trener mi je tu i cijeli sport mi je tu. Tako da nije nemoguće. Nije nemoguće, vidjet ćemo. Gospodo, hvala puno, evo, na ovom razgovoru. Za kraj, ako želite nešto poručiti, puno sreće. Ona u ovoj 2024. napraviš sve rezultate, što si rekla, taj osobni apsolutni rekord državni, da ostvariš i dalje puno uspjeha, da ćeš nastaviti sa ovakvim i još boljim rezultatima. Nadam se da hoću, da. Hvala lijepa. Odlično, Pero, i tebe. Vidimo se također često sad ponovo kad budu krenula natjecanja, ponovo da imate ovakve rezultate poput Ivone, da izbaciš još i cura poput Ivone, ali i muških, i da budete sve bolji i bolji, da dobijete te uvjete. E, hvala ti puno. Da. Hvala i vidimo se nekom drugom prigodom. Hvala, vidimo se. Cijenjeni gledatelji, evo, bila je to još jedna emisija, vjerujem da ste uživali, da je bilo zanimljivo sa osječkim dizačima, odnosno KDU Osijek, evo, ponajbolja članica uopće u Hrvatskoj, Ivona Gavran i trener Petar Bertagnin. Vjerujem da ćete pratiti sport i naše emisije i u sljedećim tjednima, naravno svakoga petka se vidimo što se tiče ove emisije, a ponedjeljkom je pun pogoda. Hvala i doviđenja.